on je otprilike na razini kao što je to bilo i prošli put, negdje nekoliko potpisa više ili manje, ali uglavnom na toj razini kakav je bio i zadnji put kad smo se kandidirali, kad smo dobili izbore. Imate li protukandidata? Evo, kao što smo mogli čuti od predsjednika Središnjeg izbornog povjerenstva, tijekom današnjeg dana otvorena je mogućnost da se još netko kandidira u okviru demokratskih procesa izbora u Hrvatskoj demokratskoj zajednici. To ćemo znati sutra, kao što je predsjednik SIP-a izvijestio, nakon što prođe ovaj rok za predaju kandidature i potpisa.